Moram reći da su moji roditelji imali abonoman u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu i da sam vrlo rano, mislim da sam imala 6 godina kad sam prvi put došla u HNK u Zagrebu, ali da ne kažem da sam i sa roditeljima od Lutkarskog kazališta pa i drugih kazališta posjećivala redovito. I onda to nekako u vama, ta magija koju, taj čar svjetla kostima, zapravo vas privuče i glazba, naročito glazba koja je predivna uvijek bila u kazalištu. I mislim, kad počnete sa Verdijem, a onda gledate Jerus onoga svijeta, pa Nikolu Šubića Zrinskog, zapravo ne možete se više odvojiti od kazališta. Pa moje odrastanje bilo je vezano uz kazalište. Roditelji su vrlo pažljivo birali one predstave na koje smo mogli ja i moja sestra ići. I ta ljubav, mislim da on zapravo počinje od odgoja, od roditeljskog odgoja. Zbog jedne potpuno drugačije životne situacije, kad rano ostanete bez roditelja, zapravo neki krasni ljudi su se pobrinuli o meni. I moja prva godina studija bila je vrlo, vrlo neuspješna i obitelj Mršić, gospodina Zdravka Mršića i Mirne Flegel Mršić, povukli su me sa sobom u London, gdje je gospođa Mršić predavala na fakultetu, a gospodin Mršić je bio predstavnik IBM-a za Hrvatsku. I u njihovoj obitelji brinula sam se, oni su se brinuli o meni, a ja o njihovom malom sinu. Tu sam imala priliku da idem na večer u školu, da evo, završim i Cambridge Certificate. I nakon nekog vremena, ipak nakon 2-2,5 godine života u Londonu, vratila sam se u Zagreb i nastavila studij. Sasvim slučajno srela kolegu s fakulteta i pitao me Jasna, da li trebaš posao, kako ti je. A s obzirom da sam bila studentica i da je sestra još uvijek pohađala gimnaziju, vrlo rado sam prihvatila njegov prijedlog da dođem u Hrvatsko narodno kazalište, gdje je njegov šogor bio vd direktor opere, maestro Karlo Kraus. Mijenjao je profesora Jovana Šajnovića, koji je tada bio direktor opere. I tako, evo, student servis došla u HNK, koji sam od uvijek voljela i željela, često ga posjećivala. I mislim da nisam mogla nešto ljepše u životu doživjeti, nego se opet vratiti u kuću koja je zapravo bila fascinantna. Evo kako sam došla, jasno, počela sam kao studentica, međutim profesor Šajnović je došao do mene, a u to vrijeme bio je intendant, čuveni redatelj, gospodin Kosta Spajić. Pozvali su me na jedan razgovor i pitali su me da li ja bi željela ostati u Hrvatskom narodnom kazalištu. Ja sam rekla išta najviše na svijetu. I tako sam postala tajnica opere, diplomirala jer je profesor Spajić inzistirao da svaki tjedan dođem i da mu pokažem indeks da stvarno idem na fakultet. Jer kad vas obuzme posao, to je vrlo, vrlo teško. Međutim, nakon opernih predstava ja sam ostala učiti u kazalištu i vrlo često došao je vatrogasac i rekli je Jasna, ja bi ipak išao spavati, odi doma, ne? I tak završila sam komparativnu i etnologiju i nakon toga sam počela se, zainteresirala sam se na koji način zapravo proširiti publiku, da nekako, pošto sam bila na svim opernim predstavama u to vrijeme, bili su
predivni pjevači, veliki pjevači. To je bilo ono, kak u kazalištu kažu, zlatno doba opere. Imala sam veliku, veliku zapravo privilegiju, danas to mogu reći, da radim sa Ružom Pospiš Baldani, Liljanom Molnar Talajić, Biserkom Cvejić, Krunoslavom Cigojem i nekim drugim velikim, jasno i inozemnim pjevačima. HNK je u to vrijeme imao i mogućnosti da angažira i ovoga, talijanske pjevače tako i redatelje, tako da u to vrijeme bili su veliki redatelji koji su režirali Wagnerove opere, bio je tu gospodin Leman, Giancarlo Del Monaco je radio Paljači i masu drugih, Karl Richter i masu drugih velikih redatelja, dirigenata. Evo, nedugo preminuli Nikša Bareza, od prvog dana je me pratio i ja njega na njegovom putu i mislim da to vrijeme se više nikad neće ponoviti. Ja? To je jedno bogatstvo i tako sam u tom 84. godine za vrijeme baroknih večeri prvi put upoznala Varaždin i Varaždinsko kazalište, zahvaljujući Glukove operi Ofrej i Euridika, koju je pjevala Ruža Pospiš Baldani zajedno sa maestrom Lovrom Matačićem, bili smo ovdje na gostovanju. Kazalište mi je izgledalo prekrasno, ali malo ono tragično zapušteno i mislim da se baš u to vrijeme popravljala pozornica, tako da je sve bilo onako malo tragično, ali mislim taj dolazak opere u Hrvatsko narodno kazalište u Varaždinu mislim da nikad neću zaboraviti i uopće moje prijateljstvo se produbilo sa Ružom Pospiš Baldani koja je Varaždinka i s kojom sam onda vrlo često dolazila u posjet njenoj obitelji, pa onda i nastavak tog života sa profesorom Vladimirom Kranjčevićem koji je isto tako jedno vrijeme bio i direktor opere u Hrvatskom narodnom kazalištu. Međutim, mogu reći da jedan moj najveći preokret u životu je bio dolazak profesora Georgea Para za intendanta. Ja sam onda već vršila funkciju šefa propagande i marketinga. I došao je u propagandu i nikad neću zaboraviti. I ja velim, izvolite profesora, on kaže, pa evo, danas smo ja i ti na ti, nismo više na profesore, jer ja bih želio da ti dođeš u moj ured i da ti vršiš funkciju poslovne ravnateljice. I evo, tako je 4 mandata prošlo uz profesora Para, pa onda gospodina Tarbuka. I veliko gostovanje smo tada imali i u Rusiju. Bili smo u Bolšoj teatru, bili smo u Kijevu i San Petersburgu sa operom i sa baletom. I mislim, to su neke stvari koje onak ukratko danas pričam, ali bilo je tu masu prekrasnih premijera i stvarala se i onda 91. Hrvatska država. Tako da smo jako, jako puno radili sa predsjednikom Tuđmanom koji je baš inzistirao da kultura bude ta koja će predstavljati Hrvatsku u Europi. Pa evo, s obzirom da posle 29 godina i toliko pozicija koje sam radila u HNK Zagreb i bila sam VD intendantica i to je onda jasno da je to pozicija s kojoj više dalje više ne možete i ostati u kazalištu, ali zapravo moram reći da je i mene privlačilo nešto novo jer sve ono što sam u HNK napravila, mislila sam da ipak zapravo je jedan opus završen. Kad osjetite na radnom mjestu da više zapravo tu možda i ne trebate biti.
I presudan je bio dolazak nove intendantice, gospođe Ane Lederer. I u jednom času ovoga mislila sam, to je sad trenutak zapravo isto kad treba dati šansu novim ljudima da, evo, jer svaki novi čovjek koji dođe na takvu poziciju ima pravo na svoju povijest. I jedan dan došao je Ljubo Kerekeš koji je ne samo što je veliki umjetnik, nacionalni prvak ove kuće posle postao za vrijeme mog mandata, došao je do mene i rekao je, znaš Jasna, ja imam osjećaj da bi bilo dobro da dođeš u Varaždin. A s obzirom da je u meni tinjala ta ženja, jer evo u prošlom dijelu razgovora morala sam još spomenuti i Franju Petrušanca i Nadu Putar Gold i puno Varaždinaca s kojima sam se družila, a naročito sa i Dragicom Vites i upoznala sam i profesora Bobića, pa i nekoliko glumaca ovog kazališta. Mislila sam da je dobro da dođem tu i htjela sam u životu zapravo napraviti još jedan potez koji bi zapravo ostao u povijesti, a bio koristan. Ne da ja budem u povijesti, jer mi smo svi prolaznici na ovom svijetu, nego da ostane nešto korisno u jednom gradu. I osjetila sam da sam dala ono sve što sam mogla u HNK Zagreb i da bi bilo dobro da odem. I nevjerojatno, sa velikim respektom sam došla u ovo kazalište, jer je to prvo kazalište koje je napravio Helmer i moram reći da ga je napravio u velikoj ljubavi, jer se i tu zaljubio, oženio, imao četvoro djece. A kad radite u manjem gradu nego što je Zagreb ili London u kome sam živjela i posle magistrirala, zapravo morate jako pažljivo raditi. Ne smijete se nametati kao osoba, kao ličnost, a morate raditi. I sve mora štimati. Tako sam ja ušla u Hrvatsko narodno kazalište i danas sam, zahvalna sam gospodinu našem Ljubi Kerekešu, da sam imala priliku da jedno ovako povijesno, važno kazalište s kojim je Helmer posle i sreo Fellnera u Beču i napravio drugih 48 kazališta, zapravo po modelu Varaždinskog kazališta koji je, nema puno zlata, skromno je i sve, ali evo sva druga kazališta su onda rasla i rasla u njegovoj ideji, a poznat je po tome da su ta sva kazališta nevjerojatno dobra u akustici. I mene su vodila u ideji da ovo kazalište zaslužuje taj nacionalni status. Jer svi ti pjevači koji su pronijeli Varaždin i Hrvatsku diljem svijeta i Europe, pa i danas Valentina Fjačko, Mužek, Lana Kos, to su ljudi koji su ovaj bazen zapravo stvara glasove. I 2013. glasanjem Hrvatskog sabora mi smo dobili status nacionalnog kazališta. Počeli smo intenzivno raditi i glazbu u ovom kazalištu. Izvedeno je do sada, vidlo se da su to barokne, komorne opere, manje forme. I mislim desetak baleta, tako da vidlo se da upravo ova scena je za tu vrst komorne glazbe koja se zapravo nema svoju scenu u Hrvatskoj i ta scena je zapravo naša scena Varaždinskog kazališta. Zapravo jedan veliki izazov je bila obnova ovog kazališta i zahvala sam da je od prvog dana gradonačelnik, Ministarstvo kulture, ali i brojni privatnici, sponzori su zapravo prihvatili tu ideju da kazalište vapi za obnovom.
ne samo što je prozor pao na cestu iz koncertne dvorane, nešto se urušavalo kamenje, nego je to jedna, moram reći, od najljepših dvorana i ovoga u Europi, zapravo vapilo je za obnovom. Znači, netkom ko vodi kazalište, to je bio pravi pravcati izazov, a onda i veselje kad su bile stvari kao, ne znam, svi sanitarni čvorovi, kotlovnica, ventilokonvektorska, prije radijatori su gorili po cijeloj kući, trošili energiju. Zapravo, kad vidite učinak svoga rada, koji je išao iz godine u godinu, ni jedna godina nije bila da mi u ljeti nismo obnavljali kazalište. I koliko god je period korone zapravo bio jeziv za umjetnike, ali smo svejedno radili jako puno proba, mi smo u tom dijelu zapravo koristili svaki najmanji moment da, evo, uredimo gledalište, da uredimo koncertnu dvoranu, a zahvaljujući vještini gospodina Željka Trstenjaka, zapravo smo dobili i ovu platformu i lift za invalide koji neprocjenjive vrijednosti za publiku da može doći u koncertnu dvoranu. Mislim, to je veliki izazov. Uglavnom, moj posao je da dolazim na predstave i da zapravo i promatram i publiku. Vrlo brzo sam shvatila da je to pravi građanski grad koji nema samo za cilj da oni dolaze, nego da i odgajaju svoju djecu i naraštaje u tom smjeru kulture. Shvatila sam da apsolutno vi ne možete tu nešto dovesti i reći čujte, to je dobro. Ne, publika će reći jel je dobro ili nije dobro. Shvatila sam da taj kajkavski repertoar je ključan za ovo kazalište i da ima pravo kajkavski jezik progovoriti iz ovih dasaka ovog kazališta. Tako da sam opet moram naglasiti jako sretna da sam imala šansu u povijesti doći u Varaždin i da sam zapravo mogu reći zbog tih silnih nagrada, uspješnih gostovanja ne samo u Hrvatskoj nego i u inozemstvu, pa jednom velikom projektu županije za školsku lektiru i podršci sponzora da se ta glazba etablira, zapravo sam sretna da smo uspjeli napraviti ono što smo uspjeli. Da mogu jedno lijepo i uređeno kazalište ostaviti za dalje i mogu samo reći da Varaždinci su ljudi vrlo, vrlo specifični, vrlo ponosni ljudi, ali i ljudi koji imaju svoj ukus i svoj zapravo jedan iskreni odnos sa tobom. Možda oni malo popričaju pa to nije baš bilo ovako, ali uglavnom, vi na njima vidite da li je nešto prihvaćeno ili nije prihvaćeno. Najteže mi je bilo nakon prve predstave gdje zapravo nisam uspjela na Maci Papučarici. Svi su tražili Macu, a režiser je imao jednu drugu viziju toga svega. Ne mogu reći lošu, ali nije bilo Mace. I taj moment mi je bio težak i onda sam zapravo uz umjetničke ravnatelje gospodina Martića, a poslije i gospodina Prohića i tako dalje, zapravo pazila jako na neke stvari. Zapravo čovjek uči, odrasta. Meni je možda bilo lako jer u Hrvatskom narodnom kazalištu radila sam uz velikane kao Žorž Paro, profesor Karčević, Bareza, maestro Belamarić, koji su bili od struke, a ja sam bila ipak druge struke. Ja sam znala na koji način voditi kazalište, na koji način privući publiku, na koji način sponzore, a oni su se više brinuli o tom umjetničkom izrazu kazališta. A kazalište bez publike nije ništa. No, međutim, imali smo publike i danas imamo.
i sretni smo da u Konstanti vi imate jednu vindiju, jednu opremu, jedan solvis koji imaju Matrix, koji imaju godinama zakupljene lože u ovom kazalištu. I sretni ste da imate publiku i sretni smo da prije korone su djeca dolazila, da smo imali predstave i kad vidite puno kazalište i oduševljena lica, onda znate da ste uspjeli. Plivanje zbog Cresa. Obožavam biti na moru. Štrukli. Oni su najbolji varaždinski. Robert De Niro. Šarmantan gospodin. Tina Turner. Sva je uvijek u pokretu. Volim Budimpeštu jako. Je to grad isto kulture. I vrlo često sam bila u Budimpešti. Umberto Eco. O, fantastičan je. Ide u onu dubinu zapravo života koju mi sami sebi koji put ne želimo priznati. Pa više volim komediju da se malo opustim, jer je život masu puta drama, sama po sebi. I onda nas komedija zapravo digne da možemo nastaviti drugi dan i reći sam sebi onu čuvenu rečenicu after all tomorrow is another day.